afrička svinjska kuga pojavila se prvi put u Hrvatskoj u selima Vukovarsko-srijemske županije, kako bi se spriječilo širenje određene stroge mjere. Kakve su moguće posljedice dok proizvodimo manje od polovine domaćih potreba za svinjetinom? U Neretvanskoj dolini s tri tjedna zakašnjenja počela berba dinja i lubenica. Unatoč nepovoljnom proljeću očekuje se prosječan urod lubenice. Jesu li proizvođači zadovoljni otkupnom cijenom? Nakon sunčanih dana dozrijevaju i breskve u Podravini, pa krenula berba ranih sorti. Hoće li urod biti smanjen zbog vremenskih prilika, hladnoće, kiše i vjetra tijekom proljetnih mjeseci? U Lici sve manje koza, zašto kozarstvo gubi utrku s drugim granama stočarstva, pa na ličkim pašnjacima sve manje koza, a sve više autohtonih buša, magara i konja. Na farmi Lužak u Gorskome Kotaru ekološki uzgajaju francuske mesne pasmine, no kažu pravi posao ekološka proizvodnja sjena koje kupci sve više traže. Iza rešetaka Lepoglavske kaznionice zatvorenici uspješno proizvode žitarice i povrće te uzgajaju svinje, a vrhunska vina proizvedena u najčuvanijem zatvoru u Hrvatskoj osvajaju međunarodne nagrade. Tko proizvodi najbolji kulen? Na najstarijoj kuleni jadi u Hrvatskoj, onoj Požegi, predstavljeno gotovo 60 kulena majstora tradicionalne delicije iz cijele Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema. Izabran šampion kuleni jade. Još od rimskoga doba u Markovcu pokraj Višnjana uzgaja se loza. Svi s prezimenom Bernobić su vinari. I među najnagrađivanijima su u Istri. Zašto loza Bernobića od 1650. eto danas ima mjesto na vinskoj karti? Dobrodošli Plodove zemlje, poštovani gledatelji. Pred nama je ovotjedni pregled aktualnosti u poljoprivredi. Afrička svinjska kuga pojavila se prvi put u Hrvatskoj, u selima Vukovarsko-srijemske županije. Kako bi se spriječilo širenje zaraze, Ministarstvo poljoprivrede na tom je području odredilo stroge mjere. Od eutanaziranja zaraženih svinja na gospodarstvima do zabrane klanja i premještanja svinja. Mnogi se pitaju kakve će biti posljedice zaraze, s obzirom na to da proizvodnja svinjskog mesa u Hrvatskoj zadovoljava manje od polovine potreba, a među vodećim smo uvoznicima svinjetine u Europskoj uniji. Jako je bitno i apeliram da naši posjednici svinja svaku uginulu, a također i sumnjivu na bolest životinju prijave, da dođe ovlaštena veterinarska organizacija, odnosno najbližoj veterinarskoj ambulanti, kako bi kolege uzorkovale i eventualno dokazale, ako je u problemu virus, da ga nađemo, da ga lokaliziramo, da ga spriječimo, jer sad je najbitnije u stvari lokalizirati virus. Da bi se suzbilo širenje bolesti na terenu veterinari, jedna od mjera usmrćivanje zaraženih svinja. Objekti se prazne, uzgajivači ostaju bez prihoda. Afrička svinjska kuga je slično kao klasična svinjska kuga, znači neopasna za zdravlje drugih domaćih životinja i ljudi, što je vrlo važno napomenuti. Međutim, gospodarske štete od nastanka te dvije bolesti su ogromne i jednostavno stavljaju pred zid svakog svinjogojca kojim se to pojavi. Zbog ove pošasti mogli bi ostati bez svinja, a potrošači bez svinjskog mesa. Nažalost, može se očekivati i rast cijena. Ovi ljudi ne znaju šta će jesti na kraju kraja ako nam pobiju te svinje. Normalno to. Ja nemam svinja, ali moram kupiti, dakle, bit će skupoća. Ona je došla kako je došla i kad smo mi ovdje na tromeđi Srbije, Bosne i u Bijeljini je neki dan bila, to vam je 20 km zračne linije, 30. Već je situacija kakva je i zbog hrane i tako dalje i već nas brine ta jesena dolazeća. Ne samo što će ljudi nasradat koji drže, nego i svi ostali koji moraju kupiti i tako dalje. I bez svinjske kuge Hrvatska imala slabu proizvodnju svinja i mesa koja iz godine u godinu pada. Pa tako sada pokrivamo samo malo više od polovine svojih potreba. Zato je iznimno važno da sačuvamo što više životinja od ove virusne zaraze. Bolest se prenosi jako brzo kontaktom. Najčešće rezervoar širenja su divlje svinje, a također mogu biti i komarci, mogu biti i krpelji, mogu biti i sve odrasle i druge muhe i krvopije koje se nalaze oko nas.
Afrička svinjska kuga osobito ugrožava 22.000 malih proizvođača, no svi se svinjogojci trebaju strogo pridržavati propisanih mjera sigurnosti, jer Hrvatska više nije pošteđena od zaraze. Niti kod nas ima tu divlji svinja, niti nisu svinje puštene vani, svinje su zatvorene. Hrana prvoklasna, ne znam. Moj kum ima već godinama i nikad problema nije bilo. A šta je sad, ne znam. Na bolest koja predstavlja golem rizik poneprije jer može imati ozbiljne ekonomske posljedice, struka i institucije upozoravaju već godinama i unapređuju sigurnost na farmama. Educirani su lovovlaštenici, nabavljena su dezinfekcijska sredstva, educiraju se posjednici, uložili smo značajna sredstva u dvostruke ograde, također smo unaprijedili biosigurnosnu razinu time da se broj posjednika sa najnižom kategorijom biosigurnosti u posljednje vrijeme smanjen za 25%, te smo prošle godine nakon dugo vremena pokrenuli iscrpne veterinarske preglede. Na ovoj je farmi oko 5000 svinja, zato opreza nikad dosta. Sve se strogo nadzire, od uzgoja do isporuke životinja. Mi ću se morati naučiti s tim nositi, kao sad ostale zemlje poput Mađarske, Italije, Srbije, znači Njemačke, morat ću maksimalno poduzimati sve te biosigurnosne mjere, tako da vodite evidencije, znači migracije, sve to paziti, znači dezinfekcije. Mislim da velika je sreća što u velikim sustavima to do sad nije probilo i neće. Upozoravali su nas i iz veterinarske inspekcije, iz Ministarstva poljoprivrede. Prošli smo razne edukacije i slijedom toga svih ovih godina se pridržavamo biosigurnosnih mjera na našim farmama. Pokušamo taj ulazak virusa na našu farmu svesti na minimum, međutim, ako se i dogodi, to bi bio kraj naše proizvodnje. Što ni u kom slučaju ne bi bilo dobro, jer već uvozimo svinjsko meso u vrijednosti od 250 milijuna eura, i to iz Njemačke, Danske, Nizozemske i Španjolske, zemalja koje su također pogođene afričkom svinjskom kugom. Pa slobodno možemo reći da je i budućnost europskog svinjogojstva neizvjesna. U Neretvanskoj dolini počela je berba dinja i lubenica i trajaće sve do sredine kolovoza. Prema procjenama, trebalo bi se ubrati oko 700 tona dinje i 12.000 tona lubenice. Manji je to urod dinja nego prijašnjih godina, a lubenica prosječan. No kvaliteta i jednih i drugih je iznad prosjeka. Vrhunsku kvalitetu za sada prate i otkupne cijene, prihvatljive za proizvođače. Kad se plodovi beru po vrućini, biljka to ne podnosi najbolje, a i beračima je znatno teže. Ortaci Jurica i Ivan zato su okupili radnike i u berbu dinja krenuli ranom zorom. U 5 sati se veća zemlja kreće lagano sa berbom. Bere se otprilike do 11 sati dok se more podnijeti vrućina. Danas je malo naoblačno, pa ajde da se izdržati, a i gledat ćemo popodne ako ne stignemo sve obrat, gledat ili danas popodne se vrati pa proći sve što na nje ostalo. Znači nas pet ubrat ćemo do 3 kamiona i ekip, to, tako nam ide svaki dan dok ne završimo sa berbom. Većinu dajemo tu otkupne centre lokalno, nešto dajemo na štandove okolo, tako da snalazimo se kako god znamo i ove godine nije problem jer je, jeli, kako je problem okolo sve, ali nije problem prodaja, tako da sva zivka svak zove, ali uglavnom tu smo se bazirali najviše na centre, nešto okolo sa strane, ali to su malo sitnije. Otkupni centri počeli su otkupljivati dinje koje se uzgajaju na otvorenom od početka tjedna. Plaćaju bolje nego proteklih godina, a što je najvažnije, otkupna cijena nije se mijenjala. Trenutno je cijena euro i 20 i kvaliteta je zadovoljavajuća i prodaja ide jako dobro. Tako da u principu znači nastavljamo sada sa otvorenom dinjom i evo, nadamo se da će do kraja kvaliteta ostati dobra. Sredinom tjedna ispratili smo i prvi dan berbe lubenica na plantaži Renata Juračića. Vjerojatno najmlađa ekipa berača u cijeloj Neretvanskoj dolini, maturanti Srednje poljoprivredne i tehničke škole Opuzen, kolege su i prijatelji njegova sina Ante.
Svi smo tu negdje generacijski, blizu 18 godina. Teško nije, malo je prerodila manja lubenca, ali je ima previše, Bogu hvala. Jeste se umorili? Pa nismo. Ovo je za nas tamo lipo da se za ljeto nabildamo malo i da smo ljepši na plaži. Juračić je na svojoj plantaži između stabala mladih mandarina ove godine prvi put uzgajaju sortu Mersini. Malo je sitnija, cirka od 5 do 10 kila, ali neko obožava takvu, jer ima, svaka roba ima svoje tržište. Evo, navodno sam dogovara s jednim čovjekom za kupnju, pita me je li krupna ili sitna. Govorja sitnija, pa hvala Bogu, ona više volim to jer na komade boje mi ide prodaja nego velika. Stipe Jelčić na svojoj plantaži u Krvavcu na pola puta između Opuzena i Metkovića uzgaja sortu Senzacija, čiji su plodovi krupniji, ali jednako slatki i ukusni kao Mersini. Prinosi nisu dobri, s obzirom da je sve otišlo, repromaterijali i sve su cijene otišle prema gore, a cijena lubence je ostala kao i dosadašnjih godina. Tako da, a s obzirom da je bilo puno kiše, nije bilo prinosa, nema nekoga velikoga uroda, tako da ove godine radimo za trošak. Možemo reći da je ovo jedna vrlo teška i zahtjevna sezona u proizvodnji dinja i lubenica. Osnovni razlog su prekomjerne i učestale oborine u cijelom vegetacijskom periodu. Rezultat tih oborina je da smo imali velikih problema u cvjetanju, oplodnji, zametanju. No zato je kvaliteta plodova odlična. Ovo je treća godina da imamo zaredom vrhunsku kvalitetu lubenice. Mislim da su tome sami pridonijeli proizvođači, jer su nekakvom samostalnom selekcijom izabrali sorte, odnosno kultivare, koji su najbolji u proizvodnji, koji ne stvaraju probleme u proizvodnji, koji ne stvaraju probleme na tržištu. Svakako naša domaća lubenica je prepoznata na našem tržištu i zbog svoje kvalitete i zbog svoje svježine koja dolazi, znači, u naše trgovačke lance. Znači, mi doslovno danas kada beremo, ona je sutra već na policama, znači, širom Hrvatske i u regionu. Naša lubenica zbog specifičnosti naše mikroklime, sadržaja likopena, svježine i svih ostalih sastojaka je dosta se razlikuje od uvozne. A na radost neretvanskih proizvođača i otkupljivača, uvoz ove godine nije tako izražen kao prije. Grčka lubenica, kao što vidimo na tržištu, nije neke kvalitete. Italija je prilično stradala od poplava, tako da je ta grčka lubenica pokrila taj nedostatak talijanske. Vjerovatno i dio albanske otišao na to tržište gdje je ponestalo ove talijanske robe, tako da je trenutno je osjećaj da lubenice u okruženju nema. Proizvođači stoga očekuju da će se otkupna cijena lubenica, koja je malo viša nego prošle godine, zadržati. Prve cijene su otprilike 40-45 centi i nadamo se da bi se one mogle zadržati i dobar dio sezone s obzirom da nema pritiska iz okolnih zemalja i uvoza. Trenutačnim otkupnim cijenama dinja i lubenica proizvođači su zadovoljni, a ne bude li prevelikog apetita trgovaca, trebale bi biti prihvatljive i potrošačima. Nakon sunčanih dana voće dozrijeva i u Podravini, pa i ondje voćari kreću berbu ranih sorti. Zbog vremenskih neprilika, hladnoće, kiše i vjetra u proljetnim mjesecima i tijekom cvatnje, u Koprivničko-križevačkoj županiji urod nekih kultura nije onakav kakav se očekivao. Ali neke su se voćne vrste pokazale otpornima. Počela je sezona breskvi. Naša koprivnička ekipa obišla je dvije plantaže i provjerila kakav je urod. Ovih dana prve podravske breskve, najranije sorte, zamirisat će na Koprivničkoj tržnici. Obitelj Smiljanić prodaje ih gotovo od 20 godina. Beru ih na svojoj plantaži ni 10 km udaljeno od središta grada. Nije tako prošlogodišnja, je bila bolja malo, ali ove godine, kakva je godina, moramo biti zadovoljni, pa samo nek bude i to, nek dođe do ruke, da ne bude kakva. Još je to daleko, mora doći sutra nevreme kako ili sve i onda opet nemaš ništa od toga.
Na hektaru zemljišta Ivan i njegova supruga, umirovljenici, posadili su 800 voćaka s namjerom da si povećaju kućni budžet. Pa su se onda još proširili, kupili zemlju i voćnjak jabuka, ponešto i sami posadili. Jer vam žao što ste prije 20 godina zapravo krenuli u tu priču? Ma ne, nikako, kaj bi bilo žao jer da sam ovoga požalio. Ja uvijek kažem, znadu neke reći, joj, kaže kako ovoga radite, joj, tako mi to. Kaj šta imate žaliti ili neka, ja sam se to sam nametnuo, meni to ovoga, da nemam tu volju i da ne volim taj posao, ne bi to delao. A mi, s druge strane, pak nam valjda i za zdravlje, kaže, što više se kreći, pa budemo, valjda, duže i živjeli. Prije 22 godine svoju je voćarsku priču počela i obitelj Miklošić iz Novigrada Podravskog. Sandra Levak Miklošić i suprug Davor. Ja sam zet u Novigradu, supruga je imala tu, podravski bi se reklo, ralo ratoga grunta. Pa smo onda dokupljivali još zemljište i krenuli s nekih 7000 stabala jabuka. Proširili smo to danas na 7 hektara. Bazna proizvodnja nam je na jabuci 3,5 hektara, breskve nektarina 2 hektara, nešto manje od hektara višnje i nešto trešnje. Nije trebalo proći mnogo vremena da se uvjere kako voćarstvo nije samo posao, nego stil života. Pogotovo zato što s 4 voćne vrste posla ima tijekom cijele godine. Marljivoj obitelji nije trebalo dugo da svlada tehnologiju proizvodnje, pa su danas njihovi voćnjaci ogledni primjeri koje bi s ponosom pokazivali najbolji voćari. Protekla 2 desetljeća prate promjene i neizvjesne vremenske prilike. Svaka je godina sve izazovnija. Što se breskve tiče, vegetacija je po mojoj evidenciji krenula nekih 10 do 12 dana ranije, ali ožujak mjesec kad je bila cvatnja breskve pod kraj ožujka bio je izuzetno vremenski povoljan, breskva se dobro oplodila, nije bilo nekih utjecaja koji bi utjecali jednostavno na smanjenje roda. Na sreću nismo do sada imali tuče, vlage je bilo u obilnim količinama i breskva je dobra. Trešnje i višnja su neka druga priča, naročito kod strano oplodnih sorata, one su ove godine, jednostavno ih nema. Stablo je plodove odbacilo, samo oplodne sorte su donekle preživjele, jer bilo je dosta hladno u 5. mjesecu kad su se ti plodovi trebali razvijati, rasti i u konačnici je stablo trebalo dati neki rod, ali stablo je zbog tih vanjskih utjecaja odbacilo dosta ploda. Imaju 6 stalno zaposlenih, a za sezonske berače kao i svi sve se teže snalaze, jer na radne uvjete za vrijeme berbe ne može se utjecati. Kada je pak riječ o tržištu, uspijevaju sami prodati većinu proizvoda. Dio uroda prerađuju sokove, svojim plodovima opskrbljuju škole i dječje vrtiće, oslanjaju se na stalne kupce, prodaju na kućnom pragu. Kvalitetno domaće voće nađe put do kupca, a više od 2 desetljeća rade na povjerenju. Novosti i čekaju u strateškom planu zajedničke poljoprivredne politike i propisima programskog razdoblja od 2023. do 2027. Joj, mislim da će biti puno manje povoljnosti nego je bilo do sada, naročito kroz neke mjere. Znali smo vući po 2 mjere kroz jednu parcelu od ne znam, nekakvih feromona, mehaničkog uništavanja korova i slično. Sada s ovim novim ekošemama za voćarstvo se situacija u bitnome mijenja. Iskreno nisam niti ja još sve snimio, ne znam niti da li su izašli svi pravilnici ovoga van, da se može to iščitati i vidjeti, ali koliko znam s nekih sastanaka druženja iz ministarstva, situacija se što se voćarstva tiče mijenja i to u negativnom smjeru. Na jednoj su strani klackalice promjene klimatskih uvjeta, propisa i pravila u tehnologiji, sve veći ulazni troškovi, zahtjevna administracija, tržište, uvoz i svi drugi izazovi s kojima se susreću domaći voćari, a na drugoj ponos i zadovoljstvo koje pružaju vrhunski plodovi i obilje voćnih vrsta koje može dati plodna hrvatska zemlja. Breskve koje mirišu i zadivljuju veličinom i bojom, trešnje koje očaravaju crvenim sočnim plodovima. A sezona berbe tek je počela. Prva polovina novoga tjedna i dalje nestabilna, posebice u kontinentalnim krajevima, potom smirivanje vremena uz obilje sunčanih sati. S odmicanjem tjedna očekuje se sve toplije vrijeme s najvišim vrijednostima temperature zraka oko 31 Celzijev stupanj u nizinama, te pokoji stupanj više u južnim krajevima.
Jutra najhladnija sredinom tjedna, a tople noći uzduž Jadrana stvarat će nelagodu kako ljudima, a tako i biljkama i životinjama, kojima je potrebno osigurati dovoljno svježe i pitke vode. Žetva ječma je gotovo pri kraju i uskoro kreće žetva pšenice. Lokalni pljuskovi mogli bi prekinuti radove u prvoj polovini tjedna, no u većini predjela već od sredine razdoblja moći će se neometano žeti, naravno ako to uvjeti u polju dopuste. Vrijeme će ići na ruku Neretvanima, koji beru lubenice jer se uz obalu ne očekuju značajnije oborine. U odnosu na kišoviti svibanj, u lipnju je količina oborine bila oko prosjeka, osim na Kvarneru, gdje je pala manja količina. Najviše oborine u proteklom mjesecu palo je u Pazinu 160 i Lastovu 131 litra po četvornom metru. A kako je protekao mjesec u pojedinoj regiji, detaljnije se može vidjeti u mjesečnom agrometeorološkom biltenu na stranici Meteo.hr. U unutrašnjosti se zbog kišovita vremena tlo blago raskladilo i pogodne je temperature za sjetvu ljetnih kultura poput kupusnjača, kelja, korabice i raznih salata. Idućih dana vrijednosti srednje dnevne temperature tla u sjetvenom sloju očekuju se oko 26. Izostankom značajnije oborine na Jadranu, toplina u tlu ne popušta, te se i dalje očekuje oko 31 Celzijev stupanj. Dakle, početak tjedna nestabilan uz sunčana razdoblja, stoga je prilikom radova na otvorenom potrebno voditi računa o zaštiti od nepovoljna utjecaja sunčevog zračenja. Kozarstvo u Lici posljednjih godina gubi bitku s komercijalnom proizvodnjom. Gotovo sva gospodarstva koja su se ozbiljnije bavila kozama odustala su od njih. Danas ih imaju samo nekoliko za vlastite potrebe. Kod proizvođača kozjeg mlijeka razlog je otkazivanje otkupa mlijeka i sira zbog skupog prijevoza, a kod proizvođača kozjeg mesa veća potražnja za ličkom janjetinom nego jaretinom. Stoga su se tamošnji stočari pa i kozari mahom okrenuli uzgoju druge stoke, te koza sve manje. Tako ćemo na ličkim pašnjacima uz autohtone buše zbog dobrih poticaja prije sresti magarce i konje nego koze. Ovo su čistokrvne sanske koze. Kaže nam njihov uzgajivač da su vrlo zahvalni. Imaju odlično meso i izdašno daju mlijeko. Ako se za njih dobro brinete, sve vam to višestruko vrati. Dobro iskustvo sa tim kozama. Dobri su im jajureći. Mislim da su bolji nego alpske i druge pasmine. Tako da može se kombinirati mlijeko i meso. Nekada je u ovoj štali bilo 40 koza, sada tek desetak. Ljetne vrućine smanjuju količine mlijeka, ali gospodinu Bajiću to više i nije važno, jer muze tek dvije koze za svoje ukućane. Stajski uzgoj s tim da imaju evo nekih par hiljada kvadrata gdje jednostavno da prošeću. A kad su velike temperature i jake suše, naravno da to utiče na proizvodnju mlijeka kao i kod svega drugog. Dugoročno kišno razdoblje pojačalo je rast trave, ali i njenu vlažnost, što i nije najbolje za sjeno. Trave ove godine ima dosta, međutim malo se teško, jako je izrasla. Prije nekoliko dana je vjetar malo to povaleo, pa dosta se teško suši, ali uglavnom ove godine smo zadovoljni sa travom. U Lapačkoj dolini do prije 3 godine bilo je 5 kozara. Svi su imali ozbiljna stada od preko 40 grla. Koze su se muzle, a otkupljivači dolazili po mlijeko. No nakon korone, zbog povećanja troškova prijevoza, izostao je otkup pa su se počela smanjivati stada. Velika su ulaganja u koze u proizvodnji mlijeka. I mi smo smanjili broj koza, svi 5 nas tu kooperanata što smo bili. I onda se samim tim pala količina mlijeka. Otkupljivač je bio udaljen od nas 200 km u jednom pravcu i on je jednostavno rekao da mu se ne isplati dolaziti po tu količinu. I svi su odustali? Svi smo odustali. Svi 5, svak je evo ovako kao ja ostavio nešto za sebe. Kaže nam kako se od mlijeka i jarića dobro živjelo, no okolnosti su se promijenile i sada se ne isplati ništa držati što nema dobar poticaj i prateću infrastrukturu. I on se odlučio za uzgoj ličke buše. Jednostavno istog razloga što tele možem prodati, poticaja dobijemo po površini. Mislim da bi u kozarstvu i
trebalo po proizvodu poticaj. Znači kad bi bio po jaretu ili poticaj na količinu mlijeka dobar, da je to onda bila možda druga priča. Tako je Lapačka dolina ostala bez ozbiljnih kozara, slično i na Velebitu, pa se može zaključiti kako je komercijalno kozarstvo u Lici, nažalost, nestalo i spalo na manje od 2000 grla. Iz tih izvješća od 2019. do 2022. godine je vidljivo da se broj grla koza na području županije smanjuje iz godine u godinu, tako da je u 2022. godini broj grla koza bio manji za cirka 15% u odnosu na 2021. godinu, dok je broj gospodarstava po tim istim izvješćima iz godine u godinu varira, nekad više, nekad manje, međutim najveće smanjenje je bilo iz sa 2021. na 2022. godinu za ukupno 13%. Na plitvičkom pak području Dobri div iz Vrela ne odustaje od svojih burskih koza. Mahom iz ljubavi prema toj mirnoj pasmini, no kaže nam kako lički janjci još se uvijek bolje prodaju od jarića. Da ima bar još jednog pomoćnika, upustio bi se u mljekarstvo. Da imam još nekoga da mi pomogne u svemu ovome, ja bih se opredijelio za mlijeko. Mislim da se isplati. Cijena mlijeka je dosta dobra potražnja. Ja jako puno imam ponuda preko tri društvene mreže koje mi ljudi traže mlijeko. Ali jednostavno sam sam u svemu ovome i onda jednostavno ne mogu da stignem. Kaže nam kako danas poticajna politika ljude usmjerava prema dobiti, što i nije problem, no mnogi se ne snalaze u takvom okruženju i gledaju na stočarstvo kao tradiciju kraja i obitelji. Ljudi se više opredjeljuju za novce nego za rad. Lakše je upisati 10 hektara zemlje nego držati 100 ovaca ili 100 koza. A on ih ukupno drži 250. I da nema dva border kolija, posebice Donu, teško bi s njima izašao na kraj. Nikad nije bila na lancu, nikad nije imala onaj okovratnik oko sebe. Jednostavno, pas hiperaktivan, jako puno kilometara i aktivnost 24 sata dnevno. Unatoč ovom prekrasnom prizoru, ispaše ovaca i koza zajedno, to će nažalost biti sve rjeđa slika sličkih pašnjaka, posebice kada su koze u pitanju. I u Gorskom kotaru sve manje gospodarstava koja žive isključivo od stočarstva i usto dodatno zapošljavaju radnike. Naša riječka ekipa posjetila je obitelj Mihelić, koju ekološki uzgoj francuskih pasmina goveda, kažu, više donosi zadovoljstvo nego profit. U mjestu Lič, nedaleko od Fužina, ključna im je proizvodnja i proda ekološkog sjena. I to na samo 10 km zračne udaljenosti od mora. Nakon prodaje obiteljske trgovine, Željko Mihelić odlučio je prije 15 godina stresni posao zamijeniti mirnijim ili, kako kaže, sporijim poljoprivredom. Na 700 metara nadmorske visine uzeo je u zakup 450 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta. Na neobrađenom terenu s relativno malim prinosima upustio se u avanturu uzgoja ekološke trave, sjena te francuske sorte goveda. Tu ne uspijeva kukuruz, žitarice imaju minimalni, probali smo i sa ječmom i sa raži, to su minimalni prinosi, i tako da smo se okrenuli djetelinsko-travnim smjesama koje sijemo na nekakvih 200 hektara i od toga radimo sjeno sa ekološkim certifikatom, i tu smo se našli tržnu nišu gdje možemo to sjeno prodati još uvijek. Na godinu prodaju 1000 tona sjena i tako uspijevaju pokriti troškove, iako su im prema novim programima poticaji smanjeni do granice isplativosti. Ministarstvo poljoprivrede je procijenilo da su poticaji za gorsko-planinsko područje, znači za teže uvjete poslovanja, preveliki, i smanjili su na njih sa nekakvih 56 eura na nekakvih 15, tako da je to drastično. Za ekološke površine, znači koje su pod trajnim travnjacima, livadama i pašnjacima, su isto gotovo 50% smanjene poticaji, i bit će teško. A što se tiče mjera ruralnog razvoja, javili smo se na više natječaja, na 2-3 smo prošli i kupili smo doista suvremenu mehanizaciju. Zbog dobre ekipiranosti vezano uz košnju i pripreme sjena, uz tehnološki dobru opremu, sve su konkurentni na tržištu. Svoje kockaste bale sjena uspijevaju prodati najvećim hrvatskim poljoprivrednim kombinatima. A tim ekološkim sjenom hrane svojih 50-aka brak i šarole i junica.
Prije 15 godina kupili su u Francuskoj 90 grla ove mesno kvalitetne pasmine. Telad dijelom uspijevaju prodati tovljačima, a dijelom izvesti na istok. Do prošle godine smo radili sustav krava tele. To apsolutno nije više se moglo financijski izdržati. Preveliki su troškovi, premala je zarada i jednostavno to pomalo stočarstvo izumire, pogotovo u našim krajevima Gorskog Kotara. Jer ovo tele bez prijevoza iz Francuske stoji 1200 eura. Da bi postalo odrasla krava, treba ga hraniti godinu dana. A onda se tek za 36 mjeseci može oteliti, tako da je taj posao uzgoja gotovo neisplativ. A ovdje u Gorskom Kotaru kravice su na ispaši najviše 160 dana. I svaka od njih ima svoj karakter. A poticaj za jednu iznosi samo 100 eura po jedinki, što nije dovoljno ni za popijenu vodu. Tu nam budu negdje od 1.11. pa dok ne pustimo na pašu do pola petog mjeseca. S ove strane držimo krave, a s ove strane su boksovi za telad. Hranimo hranidbenim hodnikom i pretežno hranimo sjenažom, travnom sjenažom. Dva puta, tri puta dnevno, zavisi po potrebi. Ovdje se ove francuskinje zatim odhranjuju 200 dana. U tih 200 dana ona pojede otprilike koliko je vrednost teleta. Da bude stvar bolja, mislim da je u cijeloj Hrvatskoj poljoprivreda ono potpuno izvan bilo kakvih ekonomskih kriterija, ona podcijenjena i evo mi, da samo vidite koji je to apsurd, da mi plaćamo vodu tu za pojenje krava isto kao što plaća vodu drvenjača ili hotel Bitora ili bilo tko. Mi ovo što uspijemo prodati kao meso krajnjim kupcima, redovito postižemo radmane od 62 do 63%. To je za nas vrlo, vrlo dobro. Mihalići nisu otvorili OPG, nego tvrtku, te imaju osmero stalno zaposlenih. Oni svaki dan do Lića putuju iz Kastva pokraj rijeke i bar je jedan od troje zaposlenih iz obitelji uvijek prisutan na farmi. Bez obzira što to stočarstvo stvara jedan mali gubitak, nije to baš ni beznačajno, ali možemo pokriti i dalje ćemo to raditi. Više iz entuzijazma i zadovoljstva našeg nego iz bilo kakve ekonomske koristi. I kako kaže ovaj poslovni čovjek, poljoprivreda je ipak dio privrede, pa se tu mora biti i poduzetnik. To nije socijalna kategorija, ali je grana podložna vremenskim neprilikama i svim tržišnim zakonitostima. Unatoč smanjenoj perspektivnosti, Mihalići će u ovom uzgoju ustrajati dokle god budu mogli raditi. Svi su čuli za kaznionicu u Lepoglavi. U njoj zatvorenici odslužuju dugogodišnje kazne. No manje je poznato da je ona i jedna od vodećih poljoprivrednih tvrtki toga kraja. Zatvorenici obrađuju gotovo 90 hektara zemlje. Uzgajaju svinje, ovce i goveda. Proizvode gotovo sve ratarske kulture, a med iz kaznioničkih pčelinjaka, te vina iz njihova vinograda, nerijetko i u inozemstvu osvajaju nagrade za kvalitetu. Među ovim paprikama u plastenicima kaznionice u Lepoglavi ni travke. Održavaju ih zatvorenici. Na godinu proizvedu oko 70 tona kupusa, rajčice, luka, paprike, kelja. I više nego dovoljno za vlastite potrebe. Uzgajaju i stoku. Samo prošle godine u farmama kaznionice proizvedeno je 60 tona svinjetine. A tu je i uslužni tov junadi te stado od 200 ovaca. Zatvorenici se bave i pčelarstvom te obrađuju 5,5 hektara vinograda. Njihov rad u poljoprivredi nadgledaju agronomi, enolozi, veterinari. Zbog prirode posla nismo i snimali, nego nas je s tom djelatnošću upoznao ravnatelj kaznionice Dražen Posavec. Sad se nalazimo na lokaciji koja se zove Banovo brdo i ono po čemu je zanimljiva ta lokacija je da je ovo područje nalazišta zapravo bivšeg ugaslog vulkana. Imamo 11 sorata grožđa i 13 vrsti vina radimo, dva kuveja i nemamo nikakav problem s plasmanom. Pogotovo u zadnjih 3-4 godine kad smo dobili nagrade, znači ono što je svakako važno spomenuti, ove godine na 20. jubilarnom dekanteru su nam nagrađena dva vina, Graševina i Zeleni Silvanac. Prošle godine smo imali tri brončane medalje na dekanteru.
rajnske Riesling graševina i sivi Pinot, a prije tri godine je prvi put bilo nagrađena graševina. Tako je ovdje zapravo za sve ovo zaslužan gospodin Stjepan Biškup, koji je naš voditelj poljoprivredne radionice i koji je zapravo tvorac svih tih vrhunskih vina. A ujutro oko 7:30 dođemo svi i onda ili čistimo čokote, kopamo, flaksamo i tako. Jeste li se razumjeli u vino i vinogradarstvo i prije dolaska? Ne, tu su me naučili prijašnji zatvornici koji su tu radili i strukovni učitelji i tako. Smijete li vi probati vina koje napravite? Ne. Kaznionica je uspješna i u povlačenju europskog novca. U ovom trenutku smo u pripremama projekta za apliciranje na EU fondove i izradu nove farme i to nam je prioritet u iduće tri godine. U kaznioničkom Čelinjaku godišnje se proizvedu 3 tone meda, koji je na domaćim i stranim sajmovima više puta nagrađen za kvalitetu. Gospodare iz 420 hektara šume. U drvoprerađivačkom pogonu zatvorenici proizvode namještaj. U drvoprerađivačkoj radimo masivni namještaj, uglavnom stolice. Negde preko 1000 komada se radi mjesečno. Evo, rekli ste, i sam jedan dio odlazi u izvoz. Imamo jednu mini liniju i to za potrebe ministarstva. Uglavnom namještaj po mjeri za sudove, za DORH, za naše ministarstvo. Je li nekad bilo slučajeva da je neki falio? Pa to su vrlo rijetki slučajevi jer tu se nema kuda otići, može se možda malo sakriti. Kratkoga je to vijeka. Zatvorenici su za svoj rad plaćeni. Znači puno tako da se dan popuni, da jednostavno i one neke crne misli i brige kad ima posla čovjek zaboravi. Svaki taj euro koji dobimo, znači puno nam znači. Pogotovo jer znači, s tim novcem mi možemo raspolagati, znači možemo kupovati znači, koje kakve znači, artikle na kantini. Znači isto tako možemo ne znam, telefonirati svojima doma. Neki zarade i preko 200 eura, neki i manje od 130 eura, ali nekakav prosjek je 130 eura. Ono što želim naglasiti je da zapravo sav višak prihoda koji ostvarimo, a na sreću poslujemo pozitivno, zapravo trošimo strogo namjenski za poboljšanje uvjeta i života zatvorenika, isto tako i u tehnologiju na kojoj rade. 30% zarađenog novca obvezna je štednja. I ti iznosi koji oni imaju ušteđeno i na tom obaveznom pologu se nekima kreću i možda više desetaka tisuća eura. U središtu Lepoglave kaznionica ima i restoran. Kuhari su profesionalci, a konobari i pomoćno osoblje zatvorenici. Poznat je po odličnoj hrani i u njega rado svraćaju turisti koji dođu u Hrvatsko Zagorje. Samodostatnost u proizvodnji hrane, izvoz, ulaganja, povlačenje europskog novca, školovanje radnika, redovita plaća, pozitivno poslovanje. Tko takav gospodarski subjekt ne bi poželio? Jedan takav, eto, nalazi se upravo unutar starih zidina najstrože hrvatske kaznionice, ove u Lepoglavi. U naše turističke adute svakako se ubraja i izvrsna hrana. A kada je riječ o Slavoniji, jedna od najcjenjenijih delicija usto zaštićenih izvornih je kulen. Ocjenjivanje najboljih održano je u Požegi. 43. izdanje naše najstarije kulenijade okupilo je proizvođače iz cijele kontinentalne Hrvatske. Domaći začini, najbolje meso i dalje su imperativ u proizvodnji koja je zbog klimatskih promjena sve delikatnija. Kulen do kulena. Svaki nosi svoju tajnu u recepturi. Već na prvu mame mirisom, izgledom. Svi proizvedeni od domaće sirovine, na obiteljskim gospodarstvima. Ova najstarija kulenijada u nas, posebno iskustvo za kulenare. Zbog sebe se prijavljujem da ja vidim ovaj od godine do godine kako. Mislim šta se utječe na kulen. Ja ga uvijek isto pravim, ali vremenski uvjeti su različiti. Evo, kažu da se baš zbog promjene klime drastično mijenja i tehnologija u proizvodnji kulena, da je puno teže zapravo dobiti dobar, kvalitetan kulen. Kako se vi snalazite? Svakako se snalazim. Perem ga 5 puta zbog vlage, velike vlage u zraku, posebno ove godine. Jel? Na sve moguće načine sklanjam ga, mičem ga gdje je hladno i to je u biti to.
Uvijek sam pripremao rezo te kulene i to mi je baš potaklo da ja isto jednog dana kad budem malo zreliji krenem u proizvodnju. Mislim proizvodnju za svoje potrebe, no koliko možemo sami svoje svinje, hranimo zapravo tata i onda ja i brat pomažemo još i tako da imamo svoj proizvod. Sve što kulen u pripremi i zrenju ne voli, a to su blage zime i visoke vlage, neumoljivo donosi sve vidljivija promjena klime. Za dobar kulen, da bi ga proizveo, osobno smatram da ovi OPG-ovci koji su donijeli svoj proizvod moraju ga proizvesti u kontroliranim uvjetima. Znamo je da nam se klima mijenja i teško je dobar kulen proizvesti ako nema se kontrolirani uvjeti. Osobno mislim, blage jesu zime, a u biti za kulen nije bitna hladnoća. Znači, kulen se zna na kojoj temperaturi izrije, to je temperatura od 12 do 16 stupnjeva, već problem stvara vlaga. Ovo je kulen da ne može biti bolji. Ne može biti bolji, znači presjek, ima sve. E sad, najveći je ocjenu će dati komisija, naći na tom okusu i mirisu, a ovo sve drugo prolazi sigurno dobro. A to je fina konzistencija, miris zrelog mesa, laganog dima i pomno biranih domaćih začina. Presjek mora biti, znači, gladak presjek, boja svjetlo-crvena do tamno-crvena boja, mora biti vidljiva struktura mesa, znači komadi slanine i mesa, bez vezinog tkiva, krvnih žilica i slično. I konzistenciju, znači čvrstina, on mora imati određenu čvrstoću kulena. Poslije ocjenjujemo miris. Miris mora biti svojstven za kulen. Znači, ne smije biti neki stranih mirisa. Mirisa, recimo, nesvojstveno je miris pljesna, miris truleži i slično drugih nekih mirisa. Sirovina samo domaća. Meso zrelih teškaša od 200 kg pa i više. Kako raste potražnja za ovom izvornom delicijom, broj proizvođača raste. Ovogodišnja je okupila gotovo sve županije kontinentalne Hrvatske, na što smo iznimno ponosni. 60 uzoraka nam je ove godine pristiglo na kulenijadu i mislim da je to zapravo jedan dobar put za njezin razvoj i u daljem budućem razdoblju. Uz ove slavonske županije koje su, kao što i znamo, prepoznatljive i poznate po tome kulenu, ove godine imamo i uzorke iz Zagrebačke županije, Grada Zagreba, Karlovačke županije i Sisačko-moslavačke županije, što evo ipak, kažem, jedan pomak u tome da se zapravo i proizvođači sve više počinju baviti kulenom i da kulen možda postaje i zapravo brend cijele kontinentalne Hrvatske, a ne samo više Slavonije kao što je bilo do sada. A šampionsku titulu ove tradicionalne gastro priredbe u jakoj konkurenciji odnio je kulen OPG-a Novosel iz Gata. Kažu kulinarski znalci, vrhunski kulen treba zaliti takvim vinom. Iako je Zlatna dolina puna iznimnih vina, vjerujemo da bi se i Istarska dobro složila sa slavonskim delicijama. Još od rimskoga doba u najvećem višnjanskom mjestu Markovcu uzgaja se loza. A tim vinarskim krajem dominira prezime Bernobić. Zapravo svi koji ga nose su vinari. I među najnagrađivanijima su u Istri. Posjetila ih je naša pulska ekipa. Bernobić Denis, Ivan Poleis, Mateo Poleti, Matija Bernobić. Da, ne nose svi prezime Bernobić, ali iz te loze jesu. Njihovi su pradjedovi podignuli nasade u Markovcu i tu tradiciju oni ponosno i čvrsto nastavljaju. Loza Bernobića pojavila se 1650. i čvrsto zauzela svoje mjesto na vinskoj karti do danas. Od 40 hektara pod lozom u selu danas oni imaju polovicu. Moj vinski put je krenuo tako što sam nastavio proizvodnju kod svojih roditelja. Iako je tu bilo hoću, neću u početku. Zašto? Pa znate šta, znate kako se nekad radilo vino. Naši stari su radili kako su radili, znači to je bilo princip. Bijelo vino se radilo koji crno, ajmo reći. Kad smo mi malo mlađi počeli kao da ćemo mi početi proizvoditi vino, mi smo htjeli to malo modernizirati, popravljati, svašta nešto. Onda je to bilo malo u početku onih, a sad ti ono, sad ti izmišljaš toplu vodu, a tako će to biti sa mnom, mi smo i mlađima, ali evo. I onda malo po malo smo počeli se modernizirati, kupovati novu tehnologiju i proizvoditi vina ipak kako tržište
traži. I sad medalje osvajaju gdje god se pojave. Svake godine se dobijaju neke medalje. Najčešće smo na Vinistri. Zlata imam sa Vinistre svake godine nešto. Srebra da ne govorimo, da sad ne počinjem nabrajati. A najznačajnija mi je možda ove godine Malvazija, to je upravo ova iz, znači, Berba 2022. koja je dobila zlatnu medalju na konkurs mondial Bruxelles. Znači, jedino su dvije Malvazije iz 22. dobile, jedna je moja. Mateo studira vinarstvo. Osma je generacija u vinarskoj obitelji. Tako da nisam nikad bio primoran birati svoj put, nego je došlo samo od sebe. Tako da, recimo, to nije bilo ono moraš, nego ako želiš imaš, a ako ne, sinko moj, snađi se. I snašao se izvrsno. Vina prodaje po cijeloj zemlji i podrum se brzo isprazni. Posao radi s ljubavlju, ništa mu nije teško i stremi uvijek boljem. Koji u svemu imati neki cilj, odnosno cilj da uvijek se može bolje, više truditi, ali ciljem rađenja na kvaliteti, a ne na količini, mislim da se uvijek može bolje. Uvijek postoji neko ko je bolji od vas, tako da i od nekog ko se može naučiti. Znači, bitno je imati široke vidike i uvijek biti spreman i probati nešto i primijeniti i gledati šta se radi i uvijek se može poboljšati se. To je nekako neki, recimo, put kojim se može uvijek ići, koji nikad neće razočarati. Denis je u vinarski vrh stigao slučajno, nakon skromnog početka. Moj vinski put, ja to radim od male noge uz pratnju mojih roditelja. Poprimio sam ja taj posao, sviđa mi se, lijepo je, uživancija u prirodi. Dugo vremena smo mi radili ta neka stolna vina i onda smo preokrenuli priču na kvalitetna vina. Di smo prije dvije godine smo dobili jednu jako veliku nagradu, di su mene nagovarali da šaljem vina na Vinistru. Ja sam to nekako odgađa, nikad prije bio na nekim ocjenjivanjima i tako dalje. Prvi put pošaljeno na Vinistru, došli smo do jedne jako velike nagrade 2021. godine sa šampionom Vinistre, s friškom Malvazijom. I tu je sve postalo, kaže, veliki posao. Prije smo radili samo Malvaziju, Terani i Borgonju. Sad smo počeli raditi Rosé od Terana, radimo Malvaziju Barik. Od 1898. na desecima hektara Matijini su djedovi dizali lozu. Od prvotno samo Malvazije on je proširio nasade na gotovo sve sorte. Glavna nam je sorta Malvazija, imamo još 6 do 7 sorti, šta su više manje kupaže i to. Malvazija je najbitna, pa imamo Terana, znači muškata ruže, koja je naša istarska autohtona sorta iz baš tu okolice. Dijela svojih predaka pamti iz priča, iz njih uči i ne boji se budućnosti. Vidimo se na nekim svjetskim vrhu među svjetskim vinarima i tako, jer bi se reklo, mi smo, znači, od djedovine svi neko iskustvo, bi se reklo, od njih stvorili. Nismo stvorili kao sami, nego to uvijek iskustvo se uspije nadoknaditi sa njihovim znanjima i to, ali uvijek uspijemo biti na neke nivou. I tako Bernobići složno idu naprijed, svi različiti, a opet svi slični, gotovo jedinstveni, Markovcu i vinskome svijetu Istre na radost. Vinskom pričom iz Istre stigli smo do kraja današnjih Plodova zemlje. U idućem izdanju, koje će za vas pripremiti Vlatko Grgurić, vidjet ćete reportaže o bilogorskom stočarstvu, a bit će tu i tema vezanih za poljoprivredu pulskog i šibenskog kraja. Poštovani gledatelji, želim vam ugodno poslijepodne. Ostanite uz program Hrvatske televizije jer slijedi emisija More. Srdačan pozdrav!